Ja sam Kristijan Bar, natječaj se u borbama u kadetima do 63 kg, baš sviđa mi se ovo, jer istječem iskustvo, neke nove poteze i tako. Gavril Bartula, po natjecanju mi se svidjelo, što je lijepo mjesto i bili su zabavni protivnici. Osvojio sam prvo mjesto, još nasljedeće dolaziti nova natjecanja. Mi se jako sviđa, možemo ići na natjecanje, osvajamo i medalje i učimo puno i karata i toga. A vam ovo prvo natjecanje? Ne. Nije, di ste još nastupali prije toga? U Slavonskom Brodu, u Vukovaru, u Belom Manastiru, evo sada u Osijeku. Kao što vidite, ja još nemam medalje, ali ću osvojiti. Evo, Viktorija je osvojila zlato, ja sam srebro. Ovdje smo što imamo natjecanje. Što znači da ćete i dalje dolaziti, jel tako? Zahvaljujemo našim trenerima šta su nas naučili i vodili na natjecanje. I svoj našoj podršci. Ovaj put sam pokušao